Gospodine Tuđman, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo na samom početku moram vas pitati zašto ste se vi kandidirali za predsjednika? Zato što je to moralna obveza da u sadašnjoj situaciji kada smo u lošoj gospodarskoj situaciji, kada je moralna kriza u društvu, kada vlada korupcija, kad su ljudi koji su stvarali Hrvatsku državu ostali bez ponosa i dostojanstva, kada su mladi ostali bez šanse da stvaraju svoju budućnost, čovjek mora se prihvatiti odgovornosti. Koliko imate godina? 46. se godišta. 46. Mislite li da ste ipak možda prestari za predsjednika? Pa čujte, na fakultetu ću još predavati 7 godina, pa prema tome pretpostavljam da... Kako ćete uskladiti predavanje na fakultetu i ako postanete naravno predsjednik, predsjedničku funkciju? Pa ako postanem predsjednik, onda neću više predavati na fakultetu. Mislite li da Hrvati iz dijaspore trebaju odlučivati o sudbini nas koji živimo ovdje u Hrvatskoj? Mislim da svi hrvatski državljani imaju pravo glasa, to je elementarno ustavno i opće pravo. Da li je teško slušati istinu o vašem ocu iz usta Ankice Lepaj? Istina, Ankica Lepaj se nije susrela sa istinom o ocu mom. I to, dobro, vaše da, obitelji. Niti obitelji. Mislim, zato što treba jasno reći da Ankica Lepaj, da računi nisu bili nikakvi tajni računi, nego su bili štedni ulozi, a novci koji su bili na tome su prihodi, autorski prihodi koje je otac prijavljivao redovito poreznoj upravi. Mislite li ako postanete predsjednik da ćete uvijek biti u sjeni svojega oca? Ne mislim, zato što nikada nisam bio u sjeni svoga oca, jer sam svoju karijeru radio u vremenu kad je on bio politički disident, kad je bio u zatvoru, kad je imao zabrane i prema tome kada njegov utjecaj uopće nije bio, mogao je biti samo negativan, a ne o. Prema tome, moja karijera ili moj znanstvena reputacija je rezultat mojega osobnog rada. Ko je kriv za sadašnju situaciju u Hrvatskoj? Pa, očigledno Hrvatska je iz jednog komunističkog sustava izašla Da vas pitam, da li je kriva možda pretvorba iz 90-ih? Ne. Krivo je loše vodstvo. Pretvorba 90-ih je završila tako da smo mi tada imali 8 milijardi vanjskog duga, od toga je bilo 4,5 naslijeđeno iz bivše Jugoslavije. Po čemu sličite svojom ocu? Koje su sličnosti između vas i njega? Pa u tome što sam od njega preuzeo moralna načela da se čovjek mora istraživati istinu, zalagati se za istinu, jer bez istine ne možemo prepoznati što je dobro, bez istine ne znamo što je pravda, što je socijalna pravda. Kako bi usporedili recimo HDZ nekada i HDZ danas? HDZ je na 90. godina bio pokret, opće hrvatski pokret za stvaranje Hrvatske države, gdje je dobio potporu većine hrvatskog naroda i na načelima koje je artikulirao prvi hrvatski predsjednik i prvi predsjednik HDZ-a. Danas je HDZ odustao od tih vrijednosti i od tada imamo jedan rasap HDZ-a. Imamo, nažalost, i rasap SDP-a, tako da danas mi nemamo političkih elita. Što bi učinili prvo kao predsjednik? Sazvao bi vladu, izložio svoj plan strategije razvoja. Zajedno... Koji je uopće vaš plan razvoja? U onome što je u kompetenciji predsjednika, izložiti... Znači, pitanje prvo međunarodne politike, promijeniti smjer međunarodne politike,
tako da se odluke u buduće donose u Zagrebu, a ne više u izvan Zagreba. Koja je vaša poruka biračima? Moja poruka ta da ako su zadovoljni sa postojećom situacijom, onda neka biraju nekog od ovih favoriziranih kandidata, jer oni osiguravaju kontinuitet postojeće politike koja nas je dovela tu gdje smo sada. Ako nisu zadovoljni, ako žele da stvorimo ponosnu i dostojanstvenu Hrvatsku koja će biti ići u svijet kao partner, onda neka glasaju za mene i moj program. Gospodine Tuđman, hvala što ste bili moj gost, puno sreće i uspjeha na predsjedničkim izborima. Izađite na izbore i birajte u skladu sa svojim uvjerenjima i svojim svjetonazorom. To je velika privilegija da se može izabrati. I drugo, sjetite se da nakon predsjedničkih izbora predsjednik je jedna konkretna osoba, ne politička stranka, ne grupa ljudi, nego jedna žena ili jedan muškarac. Izaberite.